kao što sam i najavljivala, ali naravno cijelu godinu ćemo razgovarati o tome, super izborne 2024. godina, parlamentarni izbori, izbori za Europski parlament, predsjednički izbori krajem godine, dobro, to znamo da su u prosincu. Ali danas smo saznali i nešto novo, barem kako ja tumačim, Krešo Beljak, inače saborski zastupnik HSS, mi se pridružio u studiju. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam lijepa, dobar dan vama, sretna nova godina vama, svim vašim gledateljicama i gledateljima i naravno hvala na pozivu i emisiju. Hvala. Danas je premijer, odnosno jutros, dao intervju, a sada vlada, gdje je rekao, vezano za datum izbora, da neće biti u prvom tromjesečju, neće biti u zadnjem, ali dobro, to i ne mogu biti. Dakle, što nam ostaje? Što vi mislite? Ono što govorim cijelo vrijeme. Dakle, ja sam cijelo vrijeme znao da je on kukavica, a sad vjerojatno i svi ostali znaju da je kukavica i da vide da je kukavica, izbori će biti u 9. mjesecu. Znači, izbori su po vama u rujnu? To cijelo vrijeme govorim, duboko sam uvjeren. A zašto kukavica? Zato se ne usuđuje ići na izbore, jer zna da neće dobro proći na izborima, pošto su njegove ambicije, to svi jako dobro znaju, vezane uz Europu, uz Europsku uniju, izbori za Europski parlament su u 6. mjesecu. Dok se oni tamo grupiraju, slože, dok se sastavi većina, za bilo koje lukrativno mjesto kojeg Plenkovića jedino zanima, mora ga predložiti vlada. Dakle, neće ga predložiti sigurno vlada koja nije HDZ. To je negdje tamo 9. mjesec kad će se to slagati u Europi i taman njemu paše, to mu je nekako win-win situacija gdje ne može previše izgubiti, odnosno ne može to Samo izgubiti. Da vidim jesam li dobro shvatila. Dakle, vi kažete, dobro, parlamentarni, evropski za parlament i ostali su u lipnju. Da. Onda vi kažete, ok, on će pričekati te izbore, tamo će se presložiti neke kockice odnosi snaga. U Europi. Jasno. Eventualno će se ukazati neka pozicija za njega i onda ga više nije ni briga za ove izbore zato što mislite da neće dobro proći. To vam je neki ne, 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 neka ne, ne, vizija. Ne, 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 nego? Ne. Da bi on uopće bio kandidat za nešto u Europskoj uniji, mora ga predložiti vlada. Dobro, u tom slučaju još uvijek predsjednik vlade, zar ne? Dakle, oni, ali budu li izbori prije europskih izbora, može se vrlo lako dogoditi. Ali vi želite reći da on ima izlaznu strategiju, planira izlaznu strategiju? Pa to svi znaju, pa mislim, dobro, to je jasno stvar. Evo, pitam se. Pa šta mislite, da hoće biti još 4 godine premijer? Neće, nema šanse. Nema nikakve šanse. Ne bi ni ja htio na njegovom mjestu, tu ga razumijem. Pa mislim, on ima nekakvih 3000 eura plaću, što je za premijera vrlo, vrlo jadno. Dobro, ali nije uvijek sve u novcu, zar nešto je u moći? Ne radi se, on predstavlja državu, ne Andreja Plenkovića, nego predstavlja Hrvatsku. On ne može imati to djelo ovako kao ja za 100-200 eura. On mora izgledati na nešto. Dakle, on radi za mizeriju, on praktički svoju plaću potroši na odjela. To je reprezentativna funkcija i reprezentativna funkcija. Prema van. Prema tome, logično je i ljudski da on želi napraviti korak dalje i ja bih to napravio. Dakle, tomu ja uopće ne zamjeram na njegovom mjestu, ali da bi došao do toga, mora ostati premijer dok se ne slažu karte u Europi. Bude li izbori primjerice u 4. ili 5. mjesecu, dođe li do nekakve krize gdje se neće moći sastaviti većina, a ja, kako sada stvari stoje, idu li svi razjedinjeno, duboko vjerujem da većina neće biti složena. Dogodi li se da njegov prijatelj, pod navodnicima, iskoristi svoje ovlasti pa imenuje tehničku vladu, Andrej Plenković Brisel može zaboraviti i mislim da mu je onda puno bliži Remetinec od Brisela. Dobro. Dakle, evropski u lipnju, parlamentarni u 9. mjesecu, u rujnu i onda nam idu predsjednički tamo krajem godine. To je vaš... Pa dobro, predsjednički izbori, mislim da to... Pa dobro, to se zna. To se zna, dobro ste rekli, vidim da se slažete sami. Ne, rekla sam vezano za datum i procedure vezano za predsjedničke izbore, a doista nemam čarobnu kuglu pa da znam kako dišu birači i tko su birači jedina ovog predsjednika, dakle, i tko jedina, su protokandidati. Ako postoji netko doista pozitivan, jedina pozitivna osoba na hrvatskoj političkoj sceni, to je Zoran Milanović. I to će ostati još neko vrijeme. Dobro, idemo mi sad vezano za vašu ulogu u svemu tome. Vi ste saborski zastupnik. Rekli ste mi bili prije jednu godinu dana, ako se ne varam, da vi više u oporbi ne namjeravate sjediti. Iako kako stvari trenutačno stoje, bez obzira na ovo što kažete, neće biti mu lako
formirati većinu, ali čini se da ipak HDZ ima najveći broj mandata, najveću podršku, ne kažem da je ona dovoljna, ali definitivno je najveća, a oporba riskira da ostane vječna oporba sa velikim O. Te scenarije smo gledali i gledamo i u Srbiji i u Mađarskoj. Ima tih političara koji su na čelu zemlje 1, 2, 3, 4 mandata. Putin. Neću ići tako. I Putin, i Vučić, i ovaj, kako se mislim, zove, ostanimo tu s Orbanom, evo tu je u Europskoj uniji, blizu. Da, ovaj, Mađaron. Oni su daleko jači i daleko moćniji u svojim državama nego je to Plenković. Tako da nije baš, je usporedba, ali nije baš ista situacija. Kad bi se u Hrvatskoj udružila cjelokupna opozicija, Plenković je... Samo kažem da bi to bio treći mandat HDZ-a. Dakle, kad bi se dogodilo kao u Mađarskoj i Srbiji, pa se cjelokupna opozicija udruži protiv Plenkovića, Plenković je kaput. Pa je li to opoziciji jasno? Bojim se da nije, naravno. Mislim, ja znam i razloge. Domovinski pokret u biti želi na vlast sa HDZ-om i to je vrlo jasna stvar. To je to. Imaju iste sponzore. Tu je taj, kak se zove uopće, da nikoga ne spominjem, Novi Todorić, nemam pojma kak se zove uopće. Pa trebali biste to znati kao saborski zastupnik. Znam, ali ne zanimaju me. To nije moj svijet. Takvi ljudi me uopće ne zanimaju. Dakle, neki ljudi koji misle da sve mogu... Ma znam, ali trebalo bi vas zanimati njegov utjecaj na gospodarstvo i politiku. Ja to gledam ovako. Kad bih ja imao, ne znam, nekoliko milijardi u Hrvatskoj, bilo čega, ja ne bih bio sretan čovjek, ja bih bio tužan čovjek zbog toga jer bi gledao kako ostali nemaju. Ja sam takav. A neki bi uzeli zadnjih 50 kuna ili 50 eura nekome iz džepa, a imaju milijarde. Evo, takve ljude ja prezirem, jednostavno prezirem. To ne znači da oni nisu relevantni u nekim ekonomskim i političkim procesima. Ma, ja ih prezirem. Mogu biti relevantni kome hoće, meni nisu. Za mene su to jednostavno... ljudi koji nisu moj svijet, ako ih su ljudi... Dobro, ali dajte, mislim, Todorić onda isto nije bio vaš svijet, ali ne možemo reći da određeni procesi nisu itekako utjecali na hrvatsku politiku i gospodarstvo koji su se događali s Todorićem i oko Todorića i ne utječu i dalje. Mislim na arbitraže, suđenja i eventualne odštete koje ćemo platiti svi mi. Da. E sad, u tom kontekstu vas to treba interesirati s obzirom na vaš posao, zar ne? Mene to interesira, imam svoje mišljenje. Ja to govorim ljudima, ja to govorim seljacima ako hoćete, dakle ljudima koji bi trebali biti biračko tijelo HSS-a. Ja im govorim, gospodo, da je sad 1573. da je seljačka buna. U seljačkoj buni se borio Matija Gubec, seljaci, protiv koga? Franje Tahija. Protiv crkve. Dakle, biskup je tamo okrunio sa željeznom, onom užarenom krunom Matiju Gubca. Za koga biste vi bili da je sad seljačka buna? Biste li bili za Gubca ili biste bili za Franju Tahija i biskupe? Onda oni mene gledaju, pa bili bi za Gubca? Pa evo, danas vam je Matija Gubec, ja sam Matija Gubec ako tako hoćete, a Franjo Tahi vam je Plenković, Todorić, Vujnovac, crkva itd. itd. Pa dajte malo razmišljajte ljudi. Pa je li moguće da su prije 500 godina Hrvati bili svjesni tko ih iskorištava nego danas? Ja mislim da je to nemoguće. Ja mislim da će ljudi već na ovim izborima doći k sebi. Dobro. I da će glasati za one koji se bore za njih. Da, pustimo sad Vujnovca, idemo mi redom. Vezano za oporbu. Dakle, mislite li vi da dio oporbe želi ostati u oporbi? Da, veliki dio. Veliki dio. Domovinski pokret ne, oni bi s HDZ-om, kažete. Ne, oni ne. Ali ako SDP, možemo... Ako postoji ideja, moja ideja, koju su prihvatili primjerice Nino Raspudić, normalan čovjek, normalno razmišlja, ako postoji ideja da je prvenstveni cilj da se ta mafijaška osuđena zločinačka organizacija zvana HDZ makne s vlasti, onda moramo zaboraviti ideološke podjele, napraviti ideološki moratorij. Ali kako ga napraviti kad MOST ne želi s Možemom i obrnuto još gore? Dakle, tu postoje stvari gdje ti ljudi ne žele na vlast. Jer kako će na vlast ljevica ako ne idemo sa MOST-om poslije izbora, jer MOST će sigurno dobiti relevantan broj zastupnika. Dakle, jednostavno nemoguće. E sad, ili MOST neće na vlast ili Možemo neće na vlast. Jer ideološke priče nećemo pod svaku cijenu na vlast. Ne.
Ja ne kažem da se mora ići na vlast pod svaku cijenu, ali pod svaku cijenu se mora maknuti HDZ da bi se nakon toga stvorili preduvjeti da se hrvatska demokracija razvije u normalnom smjeru, pa da se nakon toga ide na ideološke izbore. Ovo nisu ideološki izbori. Ovo su izbori između političkih stranaka, ljevice, desnice i kriminalaca, lopova. Da, ali čini mi se da je situacija još gora od te koju vi pričate, jer u nekom svijetu socijaldemokrati, SDP, Možemo, mogu ići zajedno. Hoću reći, nisu toliko udaljeni. Dobro. S obzirom na mnos, pa se ni to ne događa. Razumijete što vam želim reći? Ovo čak još i vaše je okej. Okay. Još nije kasno, ima još dosta do izbora. Dobro, razgovarali se i dalje o tome ili ja se to sve... Ja vjerujem da će pametan čovjek pita nekoga ko zna više, pa uzme neke analitičare. Ukoliko želi, naravno, na vlast, ukoliko želi preuzeti, ukoliko želi pobijediti HDZ, pa on će pitati neke stručnjake i reći koji je najbolji način. I svaki analitičar, svaki ko prati politiku, neovisno iz Hrvatske ili iz inozemstva, će reći, gledajte, morate ići zajedno. U tom slučaju su vam šanse za pobjedu daleko, daleko veće nego odvojeno. Tako da ja još uvijek nadam se i još uvijek vjerujem da će nekima doći u glavu i da doista ne mogu povjerovati da, ne znam, Možemo ne želi pobijediti HDZ. Ja to ne mogu povjerovati. Dakle, ne mogu to povjerovati. I znam da im je Zagreb... Možda ne mogu prihvatiti Grbina za premijera. Ne trebaju. Ili SDP ne može progutati Sandru Benčić, ne znam. Ma nije to uopće problem. Mislite da nije pitanje osobnih ambicija ili ega? Zašto se ne bi dogovorili, evo, idemo na izbore, ko dobije najviše preferencijalnih glasova, bit će kandidat za premijera i sve smo rješili. Svako će se boriti za sebe i u konačnici za sve nas. Dobro, vi se dakle nadate još uvijek da će se realizirati vaša ideja okrupnjivanja oporbe. Barem lijeve, desne, s Novinskim pokretom ja neću. Dakle, to su mafijaši, to neću imati posla s njima uopće. Dobro, korak po korak, barem lijeve. Lijeva, ja se još uvijek nadam da se što se tiče ljevice, da se to može napraviti, jer doista su minimalne razlike između nas. Postoje razlike između prstiju na ruci. Ali da vas pitam još nešto. Apropo ovoga što ste rekli, tko je Matija Gubec, evo, vi kažete da ste vi, a tko su ovi drugi? To je figurativno, mislim, ne pada mi na pamet da me neko okruni sa željeznom krunom užarenom. Nove plaće službenika, dakle, za 24.000 zaposlenika državnih službi, primanja bi trebala rasti prosječno za 11%. Sad vrlo je tu zanimljivo, jer imamo, evo, baš sam gledala, recimo, nekim načelnicima nekih sektora, plaća raste i za 30%, onda ovim sudskim zapisničarama, štrajka se sjećate, raste za 3%. Oni vladajući to predstavljaju, gostovao je i ministar Malenica prije ovdje na N1, razgovaraju s Ilijom Radićem, oni kažu da je to najveća reforma u posljednja 3 desetljeća. Vidite li vi to kao predizbornu igru u kojoj će neki dobiti puno, neki će dobiti malo, ali svi će dobiti nešto više, ili kao sustavno rješenje problema koji se gomilao godinom? Dobro, nisam pratio. Koliko će sad imati plaću načelnik nekakvog sektora? Imaće 30% više nego sada. Koliko sad ima, stvarno vam ne znam ovako na pamet. Ali recimo glavni tajnik ministarstva će imati više od ministra. Jel razumijete? To sam vas mislio pitati. Da, zato sam to rekao. Dakle, meni je drago da... Ali ovo su plaće službenika, ne dužnosnika, samo da preciziram. Da. Da, meni je jako drago da rastu plaće i to je jako pozitivna stvar svima, dakle, apsolutno svima, i treba im rast plaće i treba im plaću, naravno, dakle, od najnižih radnika do liječnika, svima plaće trebaju rast i to značajno. I da se ne krade toliko u državi, rasle bi sigurno, ima novaca. Međutim, ono što mene smeta, to je bezobrazno licemjerje političara HDZ-a koji će sad u predizborno vrijeme dignuti plaće ljudima i predstaviti sebe kao ljude kojima nije bitna plaća, a svi smo ljudi od krvi i mesa. I dogodit će se to da će to neki niže rangirani službenik imati veću plaću ne od ministra nego od premijera. I onda se čudimo što toliko HDZ-ovci kradu. Naravno, njima ni ne treba plaća. Pa oni su pokrali desetine milijardi eura. Da vas pitamo, šta će još njima nešto plaća za kraj. Dobro. Ali to, jer razumijete, da je normalna država, ja znam da je ovo nepopularno što ću sad reći, da je normalna država, onda bi političari koji su najodgovorniji trebali imati
plaće koje su u skladu s tim. Dakle, najveću plaću u državi ne može imati nekakvi srednji službenik ili član uprave INE ili ne znam čega, nego predsjednik države, pa nakon toga premijer. Pa onda ministri, pa saborski zastupnici. To tako funkcionira, ali... Ali trebali bi se i pojavljivati na poslu isto tako, zar ne? Ne samo to se podrazumijeva. I taj delivery, ali, odnosno što isporučuju, bi trebalo nakon toga li se dogodi da ukradu jedan cent iznad toga, treba ga zatvoriti na doživotni zatvor. To tako funkcionira. Dakle, koga ćete vi očekivati od kvalitetnih stručnjaka da će ići raditi za 2.000 i 3.000 eura ako na tržištu može imati 10? Koga? I onda imate to. Imate takve ministre kao što je bio onaj nesretni Filipović koji, evo, ne zna preći cestu. To vodi državu. Pa nama država još i dobro izgleda. Da, vi upozoravate onda na negativnu selekciju. Samo još jedno pitanje naravno, za kraj. Naravno, kako će biti pozitivna selekcija? Pa tko će ići u politiku? Tko? Jedno još pitanje za kraj. Porez na nekretnine, da ili ne? Nikada. Ne? Ne. A mi imamo porez na nekretnine. Uostalom, ako netko prokocka svoju plaću ili svoju ušteđevinu, taj neće ništa platiti, a ukoliko neko štedi, sagradi si kuću ili kupi stan, onda će to morati platiti. Pa to je nepošteno. Jedino ako nije na nepošten način steka. Dobro, vi znate da porez na nekretnine najčešće u razvijenim zemljama podrazumijeva da se ne oporezuje prva nekretnina. Mi imamo komunalne naknade koje su... Dakle, druga. To mogu pričati onima koji ne znaju. Ja sam slučajno bio 12 godina gradonačelnik, pa znam. Porez na nekretnine postoji. Zove se komunalna naknada. Dodatni porez na nekretnine je porez... Kazna za one koji su štedjeli i nešto stvarali. Isto kao što je kazna, isto kao što je legalizacija koja je bila prije 10 ili koliko već godina, gdje se u pola cijene legalizirali objekti onima koji nisu plaćali ništa, to je bila zapravo kazna mojim roditeljima i svima onima, velikoj većini, koji su pošteno platili građevinske dozvole i to je, nažalost, Hrvatska. Evo, to treba mijenjati, to u Hrvatskoj ne valja. Gospodine Beljak, hvala na vašem vremenu, hvala na gostovanju. Hvala vama.